U današnjem izdanju domaće emisije koja se bavi popularnim realitijem jedna od tema bila je sinoćna ispovest Anđele Đuričić koja je optužila bivšeg dečka Zvezdana Slavnića da ju je uhodio nakon njihovog raskida. Slavnić se uključio u program Uživo kako bi iznao svoju verziju događaja i demantovao optužbe. On je odlučno odbacio optužbe Anđele Đuričić nazivajući ih apsolutnim lažima. Najavio je da će u narednim danima izneti dokaze koji će potvrditi njegove tvrdnje. Također istakao da ne želi da se pravi nešto što nije i da je Anđela ta koja je radila na stvaranju lažne slike o njemu. Pominjan video snimka koji je izbačen bez njegove želje kao i navod o ulazku u stan kao razbojnik, dodatno su pojačali tenzije između bivših partnera. Nema šta da kažem, to su apsolutne laži. Ja ću to narednih dana da dokažem. Izneću pregršt svega. Sve to lepo, ljubav bude i ne bude, a ne želim od mene da se pravi nešto što nisam. Za razliku od mene, to je ona radila. Imam video snimak jer je izbačen na mojom željom. Neko ko se mene plaši kao što se Ana plašila, a onda u stan ulazi kao razbojnik. To je dovoljno da se shvati da se ne plaši mene. Već je ušla u stan mog oca i ponašala se bahato. Nakon raskida sam ja imao pakao. Govorio je Slavnić pa otkrio da li ima zabranu prilaska. Anđeli... Nemam zabranu prilaska. Mogu i ja da kažem da sam je prijavio za 740 stvari, a da nisam. Za sve što je izjavila ja imam dokaze, kako u pisanom, tako i u slikama. Ona od kako je ušla počela je o meni da priča. Želim samo da devantujem stvari koje je rekla. Ona je pročitana knjiga i to je to. Rekao je zvezdan.